kreću se duž našeg sela skrenut će vam pažnju mnogobrojni detalji koji su svojevrsni pokazatelj prošlosti koji dalje žive prkoseći vremenu i nevremenu u ovom podneblju. Kako su drvo i kamen osnovni prirodni materijali za gradnju u ovom podneblju, tako se sve okretalo oko njih. Na supro drvetu kamen je hladan, autohtoni i jedini trajni prirodni materijal, ali ako se vještim rukama lijepo posloži u kombinaciji sa drvetom, podaje umjetničku notu, sigurnost i toplinu kakva se tražila u seoskom domu, pogotovo tokom surovih hladnih zima pod čakorom. Međutim, taj seoski topli kutak sa veselom izbicom u prizemlju, punim domaćinstvom u središnjem dijelu i toplom tavanicom iz koje se izvijao sivkasto plavičasti dim, posjeduje jedan najinspirativniji detalj. Taj detalj je toliko moćan, snažan, upečatljiv i pravi je ukras seoskog toplog gnijezda. Sačinjen je obično tri kvadratića poređenih u dva reda. Ti čarobni kvadratići uvijek prvi zablistaju na jutarnjim zracima. Pogled kroz njih nudio uvijek neku neizvjesnost. Prvi pogled i dočeka i posljednji pozdrava i ispraćaja. Donosili su nam koliko sreće i zadovoljstva, toliko straha i zebnje, ali život je takav, koliko toliko uravnoteži. To su naše oči, uvijek umivene, navikle i na svjetlost i na tamu, često za trepere i za suze, titane nista kliči, kad zatutnje snježne mećave sa čakora, prijedola. Kako oči odaju mnogo toga, tako i ovaj naš svevremešni seoski ukras, duž cijelog sela biva sve upečatljivi i ostavlja snažan utisak. Sve češće zatreperi, zamagli, zaškripi, sve da neće pažnju skreće. Mnogi su izblijedeni, oronuli, izrezbareni paučno, napukli, raspareni, ali i kao takvi oni su tako dragocjeni, korisni i još uvijek puštaju koliko tame i još uvijek malo više svjetlosti. Idući selom i udaljavajući se po uzvišenjima, uživat ćete u svojevrsnoj ponudi kao na nekoj izložbi. I baš u tim najvisočijim dijelovima sela, u tim krajnjim zasocima su skriveni nevjerovatno dragoceni prizori. Detalji koji su tema jednostavno stavljaju bez daha. Njihov izgled odaje dah prošlosti. Prohujalo je vrijeme, a s vremenom sve više i vrijede. Na dnevnoj svjetlosti odaju patinu koja ih je okovala i čini ih tako privlačnim. Privilegija bi bila vidjeti ih sa unutrašnje strane, sa kojih od nedavno miluje paučina i vječita tama. Možete zamisliti unutrašnji ambijent, taj izlog koji je vredniji od svih današnjih modernih novotarija. To su naše oči, naš jedinstveni ukras, naša okna, naši prozori.